Vjerovanje u teorije zavjere kao individualni i društveni fenomen ima svoje uzroke, ali i posljedice. Uzroke nekog vjerovanja možemo tražiti na individualnom nivou, dok se najznačajnije posljedice tog vjerovanja oslikavaju na cjelokupno društvo. Razlozi zašto neko povjeruje u teorije zavjere su brojni, ali se pokazalo da su ljudi skloni vjerovati u takve priče kada se osjećaju nezadovoljno ili ugroženo. Na primjer u situacijama kada su bez posla, kada su u ratnom stanju ili recimo tokom pandemije. U teoriji zavjere o Dijaninoj smrti, jedan od uzroka vjerovanja bi bilo nezadovoljstvo ponašanjem kraljevske porodice. Vjerovanje u teorije zavjere postaje posebno problematično onda kada se pristalice takvih narativa udruže, mobilišu i počnu djelovati na političkom planu. Prisjetimo se kako su u SAD-u pristalice QAnon teorije zavjere ubijeđeni da su predsjednički izbori u SAD-u pokradeni i izvršili upad u zgrade Američkog kongresa. S druge strane, teorije zavjere utiču i na odluke individue koje opet mogu imati negativne posljedice na društvo. U susjednoj Srbiji postoji bojazan od epidemije morbila, budući da sve više roditelja odbija vakcinisati djecu MMR vakcinama, za koje već duže vrijeme kruže različiti dezinformativni narativi i teorije zavjere. Naravno, nema svaka teorija zavjere potencijal da izazove negativne posljedice po društvo. Neke su benigne i zanimljive, dok pak druge mogu dovesti do nekih političkih i zdravstvenih životnih odluka koje se mogu negativno odraziti na društvo u cijelom. Hajdemo pokušati prepoznati šta su to posljedice, a šta uzroci hipotetske teorije zavjere o tome da naše liderke, odnosno lidere, ne biramo mi, već strani moćnici, odnosno moćnice, koji rade i sjede.